Republiku Hrvatsku i većinski hrvatski narod. Da ne govorim da na tim spomenicima piše poginuo za srpsku otadžbinu i leži na srpskoj zemlji. To je nedopustivo, to je vrijeđanje Republike Hrvatske. Niko ne kaže da se taj spomenik preore, ali da se skine ta neprikladna ploča i da se stavi ploča kako inače stoje ploče za sve druge ljude, pa nebitno su poginuli u Domovinskom ratu ili su umrli prirodnom smrću, gdje piše ime i prezime, godina rođenja, godina smrti. Očekujemo da bude zakon za sve isto. Četnički spomenici više ostati u Republici Hrvatskoj neće dok je Domovinski pokret u ovoj vladi. Ako može pitanje, vidjeli smo izjavu gospodina Pupovca prilike da bi taj zakon trebao obuhvatiti sve spomenike koje imaju eventualno ustaška i slična obilježja. I dalje, gospodin Pupovac hoće provoditi veliku srpsku politiku, ali izbacivanjem iz vlasti to više ne može. Što njemu znači neprikladno, koji su to spomenici, ne kaže. Ja sam rekao sad brojku, 45 spomenika postoji u Republici Hrvatskoj koji imaju četničke obilje. Evo reći ću vam sada, ja sam prije 3 dana sa svojim kolegom saborskim zastupnikom Ivicom Kukavicom bio u njemačkom veleposlanstvu, gdje sam kroz rad centra doktora Ivana Šetera došao da je 5 njemačkih vojnika zakopano u nadimu. Njemačkog veleposlanika to zanima. I njemačka država se brine i o tim ljudima, bez obzira znamo šta je njemačka država bila u Drugom svjetskom ratu. Ali te ljude će iskopat i prenijet će na Mirogoj gdje imaju svoju grobnicu i stavit će te ljude dostojanstveno sahraniti. Mrtav čovjek više nikome ne smeta. Znači, njemačka država koja je bila nacistička država u ono vrijeme napravila veliko zlo u Drugom svjetskom ratu, ni dan danas se ne odriče svojih mrtvih ljudi. Znači, dostojanstveno ih sahrani, imaju grobnicu na Mirogoju, imaju grobnicu na Lovrincu u Splitu. Prema tome, ovo što gospodin Pupovac govori, to je samo zamagljivanje stvari. Nek mi pokaže jedan ustaški spomenik u Republici Hrvatskoj. Nažalost, mi kad iskopamo naše ljude, a mnogi naši ljudi leže u Sloveniji, preko 2000 ljudi kad su radili autocestu gdje su iskopali ljude koji su pobijeni na križnom putu. Mi nemamo grobnicu gdje te ljude staviti. Ti ljudi, te njihove kosti i danas stoje u Sloveniji. Tu bi se trebalo zapitati da li Hrvatska država se smije kao neovisna država ponašati kao i njemačka država, da bez obzira na ko je bio što u Drugom svjetskom ratu, ali bez veličanja simbola od kojih su oni ubijeni u Drugom svjetskom ratu, da se ti ljudi dostojanstveno sahrane. Domovinski pokret misli da bi to trebalo tako biti.